Jutros me je potresla vijest o smrti i ubistvu bijeljinskog inspektora i kao čovjeka i kao gradonačelnika izjavljujem svoje najiskrenije saučešće porodici ubijenog bijeljinskog inspektora Nenada Markovića, poručio je gradonačelnik Bijeljine Ljubiša Petrović. Počinioci zločina moraju biti najstrože kažnjeni jer nasilje i zločin se ne mogu ni sa čim opravdati, a ponajmanje kriti ili podsticati. Da smo zemlja koja je davno ogrezla u kriminalu i korupciji, jasno je već odavno. Da je rad naših inspektora, sudija i tužilaca u velikoj mjeri onemogućen, da im se prijeti i da mnogi strahuju za svoje živote i živote porodica je javna tajna. Nemamo više vremena da se krijemo, nemamo luksus da ćutimo, dugujemo to jedni drugima i dugujemo našoj djeci koja ne zaslužuju da odrastaju u ovakvoj zemlji, naveo je Petrović. Gradonačelnik Bijeljine biranim riječima se oprostio od ubijenog policijskog inspektora. Neka ti je vječna slava, inspektore Markoviću, tvoja Bijeljina te nikada neće zaboraviti. Hvala ti na svemu što si uradio za bezbjednost sve djece, za istjerivanje pravde, za dostojanstvo, poručio je Petrović.